Kako je nastala nogometna lopta? Čini se jednostavno, ali zapravo ima tu dosta priče. Ja sam učiteljica i obožavam sve što ima veze sa školom, istraživanjima, učenjem, statistikama, ali nisam stručnjak za svaku temu, zato je ovaj kanal mjesto gdje učimo svi kao jedan ogroman razred, tako da ako među vama ima kolege učitelja, roditelja, koji znate za još neke zanimljivosti ili dodatne izvore, samo pišite dolje u komentare da svi zajedno nešto novo naučimo. Nogomet nije izmišljen u Engleskoj kako to obično kažu, barem ne u ovom obliku u kojem ću vam sad ispričati. Ljudi su šutali okrugle predmete tisućama godina. Recimo u drevnoj Kini prije 2000 godina kineski vojnici su igrali cuđu kako bi održali kondiciju. To je drevni kineski sport koji se smatra najstarijim poznatim oblikom nogometa na svijetu. Sama riječ doslovno znači udarati loptu nogom. Njihova lopta bila je napravljena od šivane kože ispunjena perjem i dlakama. Zamislite šutat tako nešto. Rimski vojnici su bili tu malo više HC, kak se kaže na hrvatskom. Oni su igrali puno grublju verziju, siroviju. Navodno su nakon uspješnih bitaka šutirali glave svojih neprijatelja. Ali navodno to nije dugo potrajalo. Nadamo se. Sad u srednjem vijeku ljudi su željeli loptu koja lijepo odskače i koja je lagana. I dosjetili su se svinjskog mjehura. Znači napuhali bi ga i zavezali kožnom uzicom. Ali tu su bila dva glavna problema. Prvo, očiti razlog je smrad i oblik. Svinjski mjehur nije mogao nikako biti savršeno okrugao i onda kad je šutneš teško je predvidjeti gdje će odletjeti, kamo će odskočiti. Drugi problem, ako bi je netko jače šutnuo, ona bi se raspala. To bi zapravo bio game over. Nema više nogometa za danas. A sada, 1839. godine, američki izumitelj Charles Goodyear, da, onaj po kojem se danas zovu gume za automobile, patentirao je proces zvan vulkanizacija guma. Prije njega, prirodna guma je bila vrlo ljepljiva ljeti, a kruta i lomljiva zimi. Onda je naš Charles dodao sumpor i zagrijao gumu i stvorio tako materijal koji je elastičan, čvrst i ne mijenja oblik na toplini ili hladnoći. Onda 1855. godine radi povijesni potez. Pazite sad, izrađuje prvu loptu od vulkanizirane gume. Zašto je ovo važno? Zato što prvi put u povijesti lopta je bila okrugla. Odlično je odskakala i više nije ovisila o vremenskim uvjetima i svinjskim mjehurima. Engleski nogometni savez, FA, je 1872. godine službeno propisao da lopta mora biti službeno okrugla od 68 do 71 cm. I to pravilo vrijedi i danas. Ako pitamo djecu da nacrtaju nogometnu loptu, mislim da će većina nacrtati onako onu bijelu sa crnim, klasičnu loptu sa crnim dijelovima. Ali to nije samo dizajn, to je zapravo čista geometrija. 1970. godine bilo je svjetsko prvenstvo u Meksiku, a tvrtka Adidas napravila je legendarnu loptu Telstar. Kako bi od 2D komada kože dobili savršenu 3D kuglu, lopta se sastojala od točno 20 bijelih heksagona, bijelih šesterokuta i 12 crnih peterokuta, odnosno pentagona. Sad, zašto je ta lopta bila crno-bijela? Postoji razlog i za to? Zato što je u to vrijeme većina kućanstava imala televizore koji nisu mogli emitirati sliku u boji. Ovako crno-bijela lopta vidjela se na svim televizorima. Danas na prvenstvima lopte nemaju samo šavove. One su još dodatno toplinski spojene, učvršćene. Tradicionalni šavovi s nitima ostavljali su rupice, kroz koje onda lopta kiši upijala vodu, postala sve teža i mijenjala putanju. Toplinski spojena lopta potpuno je vodootporna, ima savršeno aerodinamičan oblik, stabilna je u zraku i leti znatno brže. Unutar lopte se navodno nalaze i mikročipovi, i senzori koji u milisekundi javljaju sucima je li postojao kontakt s loptom.
ili izradili se možda na zaleđu. Radi se o tome da je Adidas u suradnji s tehnološkim tvrtkama razvio sustav u kojem je u središte lopte stavljen senzor pokreta i odašiljač koji radi na frekvenciji od 500 Hz. To znači da taj senzor 500 puta u sekundi šalje podatke računalima na stadionu. Svaki pa i najmanji dodir kopačke ili ruke o loptu registrira se u milisekundi. Jeste li ovo znali? I to bi bilo to. Pišite u komentarima ako imate neke dodatne fun faktove, neke zanimljivosti koje bismo i mi ostali voljeli znati.